Mi smo u koaliciji sa građanima Bosne i Hercegovine, sa narodom Bosne i Hercegovine i programom promjena za Bosnu i Hercegovinu. Danas se bitka za čovjeka vodi glas. Glasom, vašim glasom. Glasom građana Bosne i Hercegovine. Bošnjaka, Srba, Hrvata, Jevreja, Roma, onih koje ružno zovu ostali, muslimana, pravoslavaca, katolika, vjernika, nevjernika. Vodi se bitka za čovjeka i za Bosnu i Hercegovinu. Mi vjerujemo jedno socijalno društvo, mi vjerujemo socijalnu državu. I to je ideja. Ali nijedna ideja ne živi sama. Ona, ako ne postoje ljudi koji će da je zgrabe, da rade na njoj, ona će ostati.